kroz predloženi dnevni red u kojem, kao što ste vidjeli, raspravit ćemo o trenutnom stanju obnove i našim projektima, planovima i aktivnostima za naredno razdoblje. Ispričavam se što smo pomaknuli termin za sat i pol vremena s obzirom na naknadnu zauzetost ove dvorane, pa onda evo, nadam se da vas nismo zbog toga previše vam oduzeli planiranog vremena, nastojat ćemo u planiranom terminu i dovršiti ovaj našu četvrtu sjednicu. U pozivu vam je dostavljen i dnevni red za današnju sjednicu, pa onda evo, imate li nekakvih prijedloga, primjedaba ili sugestija, ili možemo to kasnije kroz razno koja je također predviđena kao točka dnevnog reda. Ako nemamo, onda stavljamo ovakav dnevni red na glasovanje. Tko je za? Ima li tko protiv ili suzdržano? Nema. Utvrđujem da smo jednoglasno utvrdili dnevni red. Ovo je naša četvrta sjednica stručnog savjeta za obnovu. Nakon što smo prošle godine 23. veljače 2023. donijeli novi zakon o obnovi i u međuvremenu smo održali tri sjednice stručnog savjeta. Prošla sjednica je bila također u ovoj istoj dvorani i zapisnik sa te sjednice vam je dostavljen u materijalima, pa imate li primjedaba na predloženi zapisnik sa prijašnje sjednice dnevnog reda, zapisnik sa prijašnje sjednice. Ako nema, onda utvrđujem da smo jednoglasno usvojili zapisnik sa treće sjednice stručnog savjeta za obnovu. Prva točka dnevnog reda, kao što vidite, je izvješće o provedbi zakona o obnovi. A kako to i samim zakonom predviđeno, Vlada Republike Hrvatske dužna je dva puta godišnje upoznati s Hrvatski sabor sa učincima i provedbom zakona o obnovi. Mi smo vam dostavili u pozivu, odnosno naknadno dostavili smo vam izvješće u pisanom obliku, a sada evo, ja bih krenuo kroz skraćenu prezentaciju. Najprije ću se u ovoj prezentaciji osvrnuti na izvješće o učincima provedbe sa 30. lipnja, odnosno od siječnja do lipnja, a kasnije ću u onoj kraćoj prezentaciji prikazati trenutno stanje obnove. Pa bi ja odmah, evo ako se slažete s time, krenuo kroz ovu prezentaciju. Omogućili smo ubrzanu provedbu i kad je u pitanju donošenje samih akata, ali isto tako kad je u pitanju i provođenje postupaka nabave i isto tako izvođenje radova. Ono što smo već u nekoliko navrata konstatirali, što mislim da je bila sjajna, rekao bih, odluka Vlade Republike Hrvatske, a to je da se u obnovi potresom stradalih zgrada i komunalne i prometne infrastrukture nismo vratili te iste oštećene zgrade ili projekte komunalne i prometne infrastrukture na vrijeme koje je bilo u trenutku potresa, već smo se odlučili na strateški koncept protupotresne konstrukcijske obnove u skladu sa suvremenim standardima. I rekli smo puno puta da je taj koncept i sporiji, svakako i skuplji, ali da je dugoročno isplativiji i sigurniji. Iz toga smo i rekli, s obzirom na obuhvat obnove i na području Petrinjskog i na području Zagrebačkog potresa, da je se doista radi o povijesnoj obnovi, ali i revitalizaciji potresom pogođenog područja. Sa krajem lipnja ove godine, kao što vidite, obnovljeno je 11.462 privatne kuće i zgrade, koje ukupno obuhvaćaju 45.775 stambenih jedinica. Najveći dio u prvim godinama je bio, odnosio se na nekonstrukcijsku jednostavnu obnovu. U tim prvim godinama, praktično do prošle godine, bilo je neznatan broj konstrukcijskih obnova, isto tako neznatan broj nije bilo niti jedne izgrađene zamjenske kuće. A u međuvremenu smo prošle godine uredili, odnosno obnovili, rekonstruirali 157 državnih stanova i također smo našim rješenjima omogućili 35 kupljenih kuća umjesto gradnje, a prema stavu i zahtjevu naših sugrađana.
Kad govorimo o samoj provedbi obnove, malo sam prije spomenuo nekonstrukcijsku obnovu gdje smo obnovili 10.847, proveli 10.847 nekonstrukcijskih objekata, a u samom razdoblju ovom za tih 6 mjeseci smo proveli 763 nekonstrukcijske obnove i ukupno smo do sada na cijelom tom projektu nekonstrukcijske obnove utrošili 43,7 milijuna eura, a u prvoj polovici ove godine izvršeno je 929 uplata za nekonstrukcijsku obnovu. Također, ono što je sada već razvidno i što u najvećem dijelu okupira, rekao bih, rad ministarstva, to su konstrukcijske obnove i sve više onih složenih zahtjevnih konstrukcijskih obnova, prije svega više stambenih zgrada na području Zagreba, Siska i Petrinje, i to je, rekao bih, na određen način najveći izazov i projekt obnove koji će najdulje i trajati. To ćemo kasnije vidjeti kad budemo prezentirali sam plan obnove. U svakom slučaju, do kraja lipnja smo obnovili, proveli i završili 156 konstrukcijskih obnova, a u ovih proteklih 6 mjeseci 42 konstrukcijske obnove, od čega se 17 odnosi na organiziranu, a 25 na završenu samoobnovu, odnosno na modelu novčane pomoći. Kad govorimo o samoobnovi, odnosno novčanoj pomoći za nekonstrukcijsku obnovu, do kraja lipnja smo izvršili 952 isplate. Od toga je 888 su bile obiteljske kuće izgrade, te isplaćeno, kao što vidite, 143,5 milijuna eura zaključno sa 30. lipnja. Kao što sam već i to i rekao, bilježimo značajan rast broja zahtjevnih konstrukcijskih obnova. Na kraju prošle godine bile su u radove u tijeku na 631 konstrukcijskoj obnovi, a na kraju 6. mjeseca dodatnih 312 velikih zahtjevnih konstrukcijskih obnova, rekao sam prije svega u sjedištima, odnosno u urbanim sjedištima koji su potresom pogođene. Gradnjom obiteljskih kuća polako postižemo onu željenu dinamiku. Rekao sam da do siječnja i prošle godine nije bila izgrađena niti jedna zamjenska kuća. Danas imamo ukupno 255 zamjenskih obiteljskih kuća. U ovih 6 mjeseci završeno je dodatnih 48 zamjenskih obiteljskih kuća. Na zadnjoj našoj sjednici Stručnog savjeta za obnovu naznačili smo polako pokretanje postupka blokovske obnove. I o tome ću kasnije možda u onom drugom dijelu svoje informacije o trenutnom stanju obnove više reći, ali kao što vidite, pokrenuti su postupci javne nabave za blok Mali Vatikan u Zagrebu, zatim zgrada s 5 deletacija ulice Hrvatskog narodnog preporoda, u tijeku je projektiranje konstrukcijske obnove u Kukovićevu kući u Zagrebu, a u fazi pripremljen su i blok 20 i Rimska ulica u Sisku i blok Meštrovićeva u Sisku. Ukupna procjena vrijednost ovih, nabavna vrijednost ovih obnova, gdje imamo i konstrukcijske i nekonstrukcijske, iznosi gotovo 40 milijuna eura. Ovaj slajd o financijskim pokazateljima za protekle 4 godine, ako 20. ne uračunavamo, ipak je to godina u kojoj su bila oba potresa, kao što vidite, na obnovu privatne imovine uloženo je 506 milijuna eura. Prošle godine smo najveći iznos koji pokazuje ubrzanje i postignutu dinamiku obnove. Ove godine za prvi 6 mjeseci smo još iznad tog prošlogodišnje dinamike sa 153 milijuna eura iz državnog proračuna koji se odnose prije svega na obnovu privatne imovine.